Ljepše je Stasom ili glasom, dame koje su otišle i sjetim se sad jednog zagrebačkog pjesnika koji je rekao da su Zagreba samo ljepše je Zagreba. Jedan veliki pjesak za njih. Lijepo je danas biti ovdje sa ljudima koji žive turističku priču Hrvatske i grada Zagreba. U vremenu beznađa, apatije, crnila, naslovnica koje zovu na sve samo ne, da budemo zajedno i idemo naprijed, biti u godini 2011. gdje bilježimo pozitivne turističke rezultate u Hrvatskoj i gradu Zagrebu i to kako broj noćenja i broj dolazaka gostiju u 24. cifri. Ajde, hvala Bogu da se nešto u Hrvatskoj i pozitivno događa. Čestitam organizatorima ovog vrijednog skupa, gospodinu Kovačeviću, da ćemo, ja bih to nazvao ne samo prvi susret turističkih djelatnika koji organiziraju manifestacije, nego je susret ljudi koji žive turističku priču Hrvatske, nazvao bih ga susretom turističke izvrsnosti. I neka to tako bude, jer mislim da ovdje je danas ono što Hrvatsku misli turistički. Hvala vam na tome što ste organizirali. Mislim da će proteći susret u redu, da će Zagreb biti dobar domaćin i da ćemo, kako slogan ovih susreta kaže, svi zajedno realizirati hrvatski narod. Hvala vam i živite.